Poštovane kolegice i kolege, često čujemo kako čovjek sam ne može ništa, no to nije uvijek tako. Postoje vremena u kojima je upravo jedan čovjek taj koji čini ključnu razliku. Sudac Radovan Dobronić može biti taj jedan koji donosi prijeko potreban preokret u sustavu. Usporedit ću ga s onim što je o ulozi predsjednika Vrhovnog suda rekao Marin Mrčela, sudac kojeg također cijenim, ukazujući da predsjednik Vrhovnog suda nije revolucionar, nije radikal koji može mijenjati sustav jer za to nema ovlasti. U teoriji to je točno. Međutim, Radovan Dobronić dolazi iz prakse, a njegov program je jedna drugačija vizija prava i s njom je pogodio suštinu više nego što su to učinile sve dosadašnje reforme pravosuđa zajedno. Te naše takozvane nazovi reforme bavile su se zgradama i to s pitanjem imamo li previše sudova, premalo sudova, previše općinskih, premalo županijskih, ali nisu se bavile strukturom i sadržajem prava u smislu primjene i tumačenja pravnih normi. Pet je ključnih pitanja koje Radovan Dobronić vidi bitno drugačije od svih ostalih koji o pravosuđu govore na političkoj i pravnoj sceni. Prvo, vidi gdje su sve skrivene poluge utjecaja, dominacije i moći politike nad pravosuđem koje opasno ugrožavaju stvarnu neovisnost sudbene vlasti. Između ostalog, to se vidi i u nametanju okvirnih mjerila i normi koje su nakaradno osmišljene jer se predmeti ne cijene po njihovoj težini i sadržaju, a predsjednici sudova postaju produžena ruka ministra pravosuđa, koji se sve više bavi svim drugim pitanjima, a ne onim pravim organizacijskim ili ostalim o kojima ovisi kvaliteta suđenja. Statistika je postala glavna, a sami suci postali su činovnici koji niti ne promišljaju da s takvim sustavom nešto suštinski nije u redu. Drugo, on vidi da je do sada uspostavljena informatizacija jedno neinteligentno osmišljeno rješenje i također jedan od načina neprimjerenog oblika kontrole sudaca, umjesto da je sucu prilagođeno tehničko sredstvo. Sudac Radovan Dobronić jedini je osporio to što sustav e-spisa vodi FINA, a vlasnik tog e-sustava je Ministarstvo pravosuđa, dakle vlada, kao i same financijske agencije. Odnosno politika, a ne pravosuđe. Pri tome suci nemaju mogućnost uvida u osnovne podatke koje bi im o strankama u sporu bile nužne da ispravno utvrde neke procesne stvari, primjerice postojanje dvostruke litispendencije, pitanje već riješene odluke, a sa pozicije diobe vlasti ovakvo stanje je neodrživo. Treće, ukazuju na apsurde koji proizlaze iz činjenice da pravosuđe nema svoju financijsku autonomiju u odnosu na političku volju, a koliko je ta financijska nemoć apsurdna vidi se i iz toga što pravosudne zgrade možemo prepoznati po tome što su to u pravilu najderutnije i najzapuštenije zgrade. U velikim gradovima one su građene prije 100 godina. U njima nema sudnica u kojima se mogu održavati rasprave sa većim brojem okrivljenika. Nema mogućnosti adaptacije na suvremene potrebe, primjerice prilagođavanje pristupa osobama sa invaliditetom. No čak i tamo gdje su takve zgrade stradale u potresu, vlast očito nema interesa dati pravosuđu taj minimum dostojanstva, da makar sudnice ne budu prostori gdje se spisi stranaka odlažu po podu i po ćoškovima jer drugdje naprosto nema mjesta. Sudac Dobronić između ostalog ukazuje na potplaćenost zapisničara, pripravnika, vježbenika i savjetnika. Četvrto, u meritumu ukazuje gdje bi suci morali, dakle morali, a ne samo mogli, preuzeti proaktivnu ulogu u primjeni i tumačenju prava. Ukazuje koliko je država, pogotovo sudbena vlast, podbacila u primjeni potrošačkog prava u ovršnim postupcima, a koje su dovele do toga da stotine tisuća izrečenih ovrha zapravo se provode na nezakonit način. U tom dijelu je pravo EU iznad našeg. Ali na takvo bezakonje i nasilje koje brojanje naše građane bacio u bijedu i očaj, nitko ni trepnuo nije. Nadalje, opisao je da svaka primjena posebnih dijelova zakona, a bez da se prije konačne odluke provjeri je li taj rezultat u skladu s načelima dobre vjere, stvara sistemsku nepravdu jer pukom formalnom primjenom prava dolazi do iskrivljene presude, a time do iskrivljenog pravosuđa. I suprotno uvriježenim, a krivim mantrama, kao peto poglavlje, ukazuje da nećemo puno postići pukim brojanjem riješenih predmeta ako se duboko ne zamislimo kakva je njihova kvaliteta. Moje poštovanje sudac je stekao davnih dana, ali u okviru ovog javnog poziva stekao je i dodatne simpatije zbog načina na koji je podmirio antagonizam između dva brda. Jer je jedno brdo moralo podržati suca, iako je prethodno svojom retorikom gadio i blatio čitavu državnu vlast,
a drugo brdo je moralo prihvatiti da ovom sucu unatoč doista bijedno osmišljenom pokušaju pokretanja stegovnog postupka zbog neispunjavanja norme ne može se pronaći bilo kakva ozbiljna mana. Radovan Dobronić je rekao da je za stanje u pravosuđu kriva s jedne strane politika, a s druge strane loša opća organizacija društva i u tom dijelu je predložio dobra rješenja. Također je rekao da je nužna i promjena koncepcije, jer nakon stjecanja samostalnosti i neovisnosti nije došlo do analize koja je zapravo uloga prava, a onda i suđenja. Iz bivšeg sustava naslijedili smo onaj krivi stav da pravo i pravda nisu isto, te da je pravo oruđe u rukama vladajuće klase. A za naše stanje u pravosuđu nema radikalnije promjene od one koju traži Radovan Dobronić, a to je da presude postanu ne samo formalno pravno zakonite, nego i pravedne, jer pravosuđe koje nije pravedno, kao da ga i nema. S druge strane, natjerao je napokon da kada se govori o pravosuđu, govorimo o meritumu i time je napravio više nego sve reforme do sada. No bojim se da kada je govorio o problemima u stečajnom zakonu, o prevarama osiguravajućih kuća, o povjerenju u zemljišne knjige, o zakonitom postupanju banaka, ne znam koliko je među nas, nama političarima, onih koji su ga doista mogli čuti. Na čitavom nizu konkretnih primjera opisao je kako država putem svojih nadležnih tijela, pa tako niti putem sudova, nije ispoštovala pravni poredak i pravo kojeg je stvorila. No zbog kratkoće vremena ja ću spomenuti samo jedan. Dobronić je iznio činjenice, nije pritom HDZ optužio niti za neznanje, niti za namjeru. Evo, dragi kolege HDZ-ovci, ja vas optužujem. Možda niste primijetili, ali u okviru programa rada i saslušanja pred Odborom za pravosuđe, Radovan Dobronić je izložio dokaze i pročitao optužnicu protiv HDZ-a, ubitačniju od one zbog kojeg je ta stranka nepravomoćno osuđena za korupciju. Optužio je sustav koji stvara legalizirani lopovluk i legaliziranu pljačku. I nema većeg udara na sustav i većeg šamara za ovu vlast od one kritike mirno izrečene, činjenično precizne, a vezane za propuste vlasti koje u proteklih 30 godina ipak bila uglavnom HDZ-ova, a prešutno je dopustila ovakvo stanje. Primjerice, ukazao je da je sustav primijetio izloženost Agrokora bankama. I kada je HNB to uočio, zabranio je bankama daljnje kreditiranje trgovačkih društava iz koncerna Agrokor. No banke su osnovale faktoring društva koje se bave otkupom nedospjelih potraživanja. U pravilu se mogu otkupljivati samo ona nedospjela potraživanja koja su nastala na temelju stvarno isporučenih roba i usluga, što se u praksi i tehnički provodi kao eskont mjenica. Međutim, problem je bio u tome što nije bilo toliko mjenica za stvarno izdanu robu i obavljene usluge, pa su se unutar te mase izdavali računi za robe i usluge kojih uopće nije bilo. Dakle, radilo se o čistom kreditiranju i kršenju zabrane HNB-a na zaobilazan način. Po Zakonu o trgovačkim društvima vlada je mogla podnijeti tužbu protiv svih faktoring društava kojim se traži ne samo zabrana rada, već i njihova likvidacija, brisanje sudskog registra, jer je njihovim radom povrijeđeno javno dobro. Vlada nikada od 95. do 96. nije iskoristila ovu ovlast, ali ovdje je trebala. I taj propust je vladi bitno otežao kasnije rješavanje krize u Agrokoru, jer se dug Agrokora povećavao. Imovina takvih likvidiranih trgovačkih faktoring društava mogla je postati državna imovina bez ikakve naknade, a u pitanju su sveukupno milijarde. Dakle, vlada je svjesno, namjerno i s koruptivnim ciljem ignorirala vlastiti pravni poredak. Faktoring društva su postupala u zloj vjeri s ciljem za obilaženje zabrane HNB-a. A sve je to HDZ mogao i morao znati. Zbog činjenice da je ministar financija sjedio na svim ključnim stolicama putem kojih je u svojim rukama imao sve bitne poluge moći. Neposredno prije ministarske fotelje bio je zaposlenik Agrokora, zadužen za sustav njegovog financiranja. Kao ministar financija bio je između ostalog zadužen i za kreiranje odredbi Zakona o faktoringu. A na odmet nije ni činjenice da mu je sestra visoko pozicionirana osoba unutar HANFA-e kao nadzornog tijela. Kao predsjednik nadzornog odbora HABOR-a, utjecao je na odobravanje zadnjih tranši povoljnih državnih kredita znajući na što se taj javni, naš novac baca. A kao član grupe Borg izravno je utjecao na to da sve te silne milijarde koje su mogle pripasti državi, ova Borg skupinica stavi u svoj džep. Na pitanje kakva nam osoba treba na čelu pravosuđa, moj odgovor glasi, e pa ona koja je sposobna sve to prepoznati, povezati i reći. S osobitim zadovoljstvom ću glasati za suca Radovana Dobronića jer je osoba koja to zaslužuje. Hvala.